Gospođo potpredsjednice Hrvatskog sabora, uvažena državna tajnice. Ja ću nastaviti tamo gdje sam stao u raspravi za klub. Naime, prema zadnjem popisu stanovništva provedenog 2011. godine u Republici Hrvatskoj, nastojao sam točno zbrojiti, ima 758.633 starije osobe od 65 do 95 godina i više. Ili ukupno oko 18% ukupnog broja stanovništva Republike Hrvatske, a taj postotak danas u 2017. sigurno je već i porastao zbog katastrofalne demografske slike. Predložio sam da se u konačni tekst zakona navede i zaštita od nasilja i starijih osoba, zbog toga što je ta populacija stanovništva nepovratno bespomoćna i posebno ranjiva na nasilje i diskriminaciju. Posebno sam upozoravao na ekonomsko nasilje, bilo da se radi u krugu obitelji od strane trećih osoba, a kao primjer ekonomskog nasilja nad starijim osobama navodim ugovore o dosmrtnom uzdržavanju. Dakle, postoji potreba da pogledamo i druge zakone koji na sasma konkretan način zapravo izazivaju nasilje nad starijim osobama. Naime, taj ugovor o dosmrtnom uzdržavanju i uopće o doživotnom uzdržavanju na našim područjima došli su tek 1955. godine s takozvanim Saveznim zakonom o nasljeđivanju, a ugovor o dosmrtnom 11. siječnja 1957. Prije toga na ovim područjima po općem građanskom zakoniku austrijskom, znamo kojem smo krugu pripadali, nije bilo odredbi o takvom uzdržavanju osim nešto slično ugovora o rentama. Naime, vjerujem kolegice i kolege da vam je poznato da se ugovorom o dosmrtnom uzdržavanju davatelj uzdržavanja obvezuje da će primatelja uzdržavanja uzdržavati za života do smrti, ali uz obvezu da mu isti prenese u vlasništvo svu ili dio imovine, čime davatelj uzdržavanja stječe imovinu s trenutkom sklapanja ugovora, upisuje se u zemljišne knjige i postaje vlasnik nekretnine. Što se u praksi dešava? Bili ste toga svjedoci, kao i ja. Bez obzira li se radi o članu obitelji ili se radi o trećoj osobi čije je to čak postalo i zanimanje, ide se u prodaju nekretnine. A kako se radi o starijoj osobi koja ni zbog svojih psihofizičkih osobina, ni zbog materijalnih mogućnosti ne može ići u sudski spor, ako ide, znamo kako i koliko dugo naši sudovi rješavaju sporove, nađe se na ulici, a onda postaje briga lokalne zajednice ili države. Kako to nekim ljudima predstavlja zanimanje, predlažem da predlagatelj razmotri u okviru i ovog zakona radi sprječavanja nasilja nad starijim osobama izmjenu članka 586. do 589. Zakona o obveznim odnosima, u protivnom će naš klub pokrenuti postupak izmjene i dopune tog zakona, tako da se kod ugovora o dosmrtnom uzdržavanju čiji je predmet nekretnina osnuje osobna služnost, pravo stanovanja u korist primatelja uzdržavanja. I to se upisuje kao teret u zemljišne knjige. Ja ne vjerujem da će bilo tko kupiti takvu nekretninu sa takvim teretom. Kako bi imao osnovu za korištenje nekretnine do smrti, ali da se prije sklapanja takvog ugovora o dosmrtnom uzdržavanju od strane nadležnog centra za socijalnu skrb napravi anamneza o podobnosti ugovornih strana i naravno da davatelj dosmrtnog uzdržavanja
kao i u slučaju doživotnog, može imati samo jedan takav ugovor. Normalno da to iziskuje i vođenje određenih evidencija. Dakle, da se ne pretvori u zanimanje. Nadalje, predlažem također da se u članku 6. osigura pravo starijoj osobi, žrtvi nasilja, pružanje socijalnih usluga u vlastitom domu, ako je to moguće, ili smještaj u instituciji, odnosno domu za umirovljenike, odnosno starije osobe. Mi znamo kakva je situacija sa tim. Negdje oko 18.000 ljudi je samo smješteno u takve ustanove. Ne govorimo o vjerskim i drugim. 18.000. Nema mjesta. 10 godina se čeka i više na red. Dalje, da se u članku 7. pored obveze prijavljivanja počinitelja nasilja u obitelji, sve osobe ili institucije koje su saznale u obavljanju tog posla za to nasilje, da se mora obavijestiti i žrtva. U protivnom, u slučaju izostanka te informacije, žrtva bi mogla biti dovedena u neposrednu opasnost i da se u članku 10. šire opiše pojedine oblike nasilja u obitelji i propisati neke druge oblike nasilja u obitelji koji nisu obuhvaćeni, kao što je na primjer grubo zanemarivanje potreba starije osobe. Pa ne da vam se ni čaša vode. I na kraju mi dozvolite da je svaka diskriminacija u odnosu na dob svojevrsno nasilje. Pa evo, vjerujem i koristim ovu priliku da će i predsjednik Vlade gospodin Plenković održati obećanje koje je dao na odgovoru na zastupničko pitanje u svezi obaveznog liječničkog pregleda za vozače starije od 65 godina i da će ga s dužnom pažnjom razmotriti, jer bi u slučaju takvog prihvaćanja za starije vozače predstavljalo ekonomsko nasilje nad starijim osobama. Hvala vam lijepo. Sad ćemo ići na sljedeći klub, a to je onaj Stranke rada, solidarnosti, reformista i nezavisnih zastupnika, u ime kojega će govoriti uvaženi zastupnik Kažimir Varda. Izvolite. Gospodine potpredsjedniče, uvažena državna tajnice, kolegice i kolege. Zapravo htio bih nastaviti sa raspravom koju smo vodili na Odboru za zdravstvo i socijalnu politiku. A kolegica Sinić je već u jednoj od replika spomenula starije osobe kao žrtve nasilja. Pa bih ja upravo iz tog razloga iznio sljedeće. Ovaj prijedlog zakona, istina Bog, čini određen iskorak u skladu sa Konvencijom Vijeća Europe o sprječavanju i borbi protiv nasilja nad ženama i nasilja u obitelji, koja se popularno zove Istanbulska konvencija. Ali ta konvencija između ostalog i šire promovira politiku i mjere za zaštitu i pomoć žrtvama svih oblika nasilja. Dakle, ne samo ženama i djeci kako je to eksplicitno navedeno u prijedlogu ovog zakona. Jer ističem da bi upravo u tom zakonu trebalo izrijekom navesti i nasilje nad starijim osobama kao žrtvama nasilja. Naime, na sve veći problem nasilja nad starijim osobama u obitelji posljednjih desetljeća upozoravaju međunarodne organizacije, Vijeće Europe i Svjetska zdravstvena organizacija, koje ističu da se ne radi o osobnom problemu pojedinca ili obitelji, već o problemu čija proširenost i troškovi traže razrađenu strategiju i aktivnu primjenu mjera, intervencije i stručnjaka na lokalnoj i nacionalnoj razini. Kao što je poznato, Svjetska zdravstvena organizacija nasilje nad starijim osobama definira kao pojedinačan ili ponavljajući čin ili nedostatak odgovarajućeg postupanja koja se događa u bilo kojem odnosu očekivanja i povjerenja, a koje uzrokuje štetu, bol i nepriliku starije osobe. Prema istim podacima Svjetske zdravstvene organizacije, nasilje je treći uzrok smrtnosti u svijetu,
i svaki oblik nasilja ugrožava zdravlje, kreativnost i dostojanstvo i povećava trošak države. Hrvatska je osim s procesom starenja stanovništva suočena s niskim mirovinama, dobnom diskriminacijom, reformama sustava socijalne skrbi, pa i svojevrsnom privatizacijom zdravstvenog sustava, što sve skupa dovodi upravo stariju populaciju u posebnu skupinu. Karakteristično je da sustav praćenja položaja starijih osoba u društvu i obitelji nema. Do sada je provedeno tek jedno istraživanje o nasilju nad starijima. To je provela doktorica znanosti Silvija Rusac sa studija socijalnog rada i to samo za grad Zagreb. Prema tom istraživanju potvrđeno je da nasilje nad starijim postoji, događa se jednako u obitelji kada su zlostavljači najuži članovi obitelji sin, kćerka, zet, snaha, ali se to nasilje nad starijim osobama događa i u javnim ustanovama, primjerice u domovima umirovljenika, socijalnim i zdravstvenim ustanovama, ali i od trećih osoba, kako ih ja zovem, lovcima na nekretnine kroz ugovore o doživotnom ili dosmrtnom uzdržavanju. Istraživanje je pokazalo da se nasilje nad starijim osobama pojavljuje u svim oblicima, najčešće je to psihičko nasilje, jer se stariju osobu naziva pogrdnim imenima, rugaju se, zatvara ih se u sobu, prijeti da će ostati sama i bez skrbi, te fizičko nasilje kada se stariju osobu udara, pljuska, pa i ekonomsko nasilje kada se starije osobe prisiljava da potpisuju punomoći ili različite oblike ugovora kojim se raspolažu svojom imovinom u korist drugih ili im se uzima kartica bankovnog računa, podiže novac iz bankomata, a starija osoba ne zna ni koliki je iznos podignut, niti koliko je preostalo na računu. Ovo istraživanje pokazalo je, nažalost, da su starije osobe i žrtve seksualnog zlostavljanja. Sustav zaštite starijih osoba žrtvi nasilja na području Hrvatske je nedostatan. Manjkava je zakonska regulativa, zato plediram da se u konačni prijedlog zakona navedu starije osobe kao posebna kategorija žrtve nasilja. Nema protokola, nema strategije za zaštitu starijih osoba, ne postoji ni jedno sklonište za starije osobe nasilja. Stručnjaci su nedovoljno senzibilizirani za problematiku nasilja nad starijim osobama, ne postoji jednoznačan sustav evidentiranja starijih osoba žrtava nasilja u zdravstvu, policiji, socijalnoj skrbi i nema instituta pravobranitelja za starije osobe. Za sve drugo imamo, a za starije nemamo. Kad se usporede s drugim dobnim skupinama, osobe starije životne dobi nerazmjerno više prati siromaštvo, socijalna isključenost, marginalizacija i drugi oblici diskriminacije. Ti podaci potvrđuju da su starije osobe naglašeno ranjiva skupina čija ljudska prava nisu primjereno zaštićena pa ni ovim prijedlogom zakona. Sve to starije osobe čine vrlo nesigurnim, oni gube povjerenje u institucije, ne sudjeluju u demokratskim i društvenim procesima, ne sudjeluju u donošenju politika u njihovu korist, ne sudjeluju u organizacijama civilnog društva koji programski djeluje u korist starijih i tako izolirano društvo postaje laka meta zlostavljačima, odnosno postaju žrtve nasilja. Što se tiče samog prijedloga zakona, uvažena državna tajnice, u odnosu na važeći zakon, Narodne novine 107/09, 14/10 i 60/10, mislim da su predložena rješenja kojima se širi krug osoba u članku 3. prijedloga dobra, ali opis vrste nasilja u članku 4. važećeg zakona, po mom mišljenju, je bolje rješenje nego što je to u članku 10. prijedloga zakona. Naime, u članku 4. postojećeg važećeg zakona imate opis nasilja u obitelji tjelesno, ali sa svim
sa svom razradom, sa specifikacijom da tako kažem, dok u prijedlogu zakona imate samo 5 točaka šturo navedeno bez specifikacije. U odnosu na prijedlog zakona naveli ste kao predlagatelj da za provedbu ovog zakona nije potrebno osigurati dodatna financijska sredstva iz državnog proračuna. Evo kolega Bulj je dao jedan banalan primjer potrebnih sredstava za rad klubova liječenih alkoholičara. Dakle, ne trebamo sredstva. Radimo sve na nekakvoj dragovoljnoj osnovi, bez edukacije, troškove edukacije ljudi koji rade s tim klubovima, bez ikakvih troškova, ne znam kolega ko je Mišić ili ko je govorio o troškova struje, telefona, vode itd., itd. Dakle, nisu sredstva potrebna. Međutim, kad uzmete samu konvenciju, koju istina Bog nismo ratificirali, ali smo je potpisali, onda samo da vam kažem da u članku 24. te konvencije se stavlja se obveza besplatnog telefona za pomoć žrtvama nasilja, ali za cijelo nacionalno područje. To su strašni troškovi. U članku 30. govori se o naknadi štete zlostavljanim osobama koju država, istina Bog, može tražiti refundaciju od zlostavljača, ali morate imati osigurana sredstva. Drugo, nemamo dovoljno skloništa ni za žene zlostavljane ni djecu, a nemamo pogotovo za starije osobe žrtve nasilja, pa nemamo ni dovoljno smještajnih kapaciteta u domovima za starije osobe, odnosno umirovljenike. Vi znate da se tamo čeka na redoslijed 10-ak godina kad podnesete prijavu za određeni dom za starije osobe. Prema tome, kako zaštititi stariju osobu od zlostavljača ako mora napustiti obiteljsko okruženje? Govorimo o psihosocijalnom tretmanu počinitelja nasilja kao posebne zaštitne mjere. Ja sam i na odboru upozorio. Ministarstvo pravosuđa i sada, a opet kažem to u odnosu na to što nisu potrebna nikakva financijska dodatna sredstva za primjenu ovog zakona, do sada pokriva samo 1/10 troškova. I to jedino u gradu Zagrebu i gradu Rijeci. Sve drugo je na volonterskoj osnovi. Dakle, zavisno o financijskim mogućnostima lokalne zajednice. Grad Zagreb može, grad Rijeka može, pa plaća te troškove psihosocijalnog tretmana, a ostalo to rade u drugim gradovima i općinama fizičke osobe, okupljaju nasilnike na individualnim susretima, grupnom radu po mjesnim samoupravama, između sekcija šahista, karataša, folkloraša ili u kafićima. Dakle, sredstva nam nisu potrebna. Ja tvrdim da bi za kompletnu primjenu ove direktive, a koju smo potpisali kao država, a pogotovo kad je ratificiramo, će trebati izdvojiti značajna financijska sredstva iz državnog proračuna, ali bome i iz proračuna lokalnih jedinica. Također, na kraju sam mišljenja da bi Ministarstvo pravosuđa kao ime Vlade radi na konačnom prijedlogu zakona trebalo uključiti pravobraniteljicu za ravnopravnost spolova, pravobraniteljicu za osobe s invaliditetom, pravobraniteljicu za djecu i posebno pučku pravobraniteljicu u izradi konačnog prijedloga, uzimajući u obzir i rasprave pa i ove replike koje smo imali u Saboru vezano uz prvo čitanje. Ovaj klub će u svakom slučaju prihvatiti ovaj zakon, prijedlog zakona u prvom čitanju,
u namjeri da konačni prijedlog zakona, uvažena državna tajnice, obuhvati sve ovo što ste, nadam se, čuli i percipirali iz ove javnosti. Hvala vam lijepo, iz rasprave. Hvala lijepa. I vaše izlaganje je izazvalo nekoliko replika. Prva je uvaženog zastupnika Željka Glasnovića. Izvolite. Poštovani gospodine Varda, čestitam na iscrpnom ovome izvješću po pitanju zlostavljanja starijih osoba. Ja bih malo pokrenuo pozornost, pošto smo se kasno uključili u raspravu, u jednom drugom pitanju. Tu su nam puna usta ljudskih prava i konvencije, Istanbulske konvencije i tako dalje, ali ja se pitam dva ključna pitanja. Jedno vezano za pedofiliju koji je najgnusniji način, zločin što se može zamisliti i to se dugo sakrivalo i u ovim, znamo, transgeneracijski seks, što je bilo u Zagorju, tome se šuti. Znamo da je većina zlostavljača iz kruga obitelji, onda dolaze sportski ovi recimo treneri i tako dalje. Imamo jednu također, nisam siguran kakav je akcijski plan suzbijanja pedofilije. Drugo, imate jednu određenu skupinu koju možete svaki dan vidjeti gdje su djeca i žene svakodnevno podložne jednom nasilju, ekonomskom, fizičkom, seksualnom i tako dalje. Neke od tih djeca imaju manje od 5 godina i meni je žao da nema neko ovdje iz manjina da razgovara o tome. Kakva je sinergija, akcijski plan suzbijanja tog zločina između pravobraniteljice, pravosuđa i tako dalje. I mi znamo da je to jedna vrsta još o čemu se ne govori, to je de facto dječje ropstvo o kojem se šuti sustavno. A to je jako vidljivo. Svaki dan možete doći u grad, vidite djecu, i sam vidio neke manje od 5 godina, neki znaju svirati 3 note na harmonici, drugi prostor na -30, djeca se drže u krilima. To je sigurno najgora vrsta iskorištavanja ljudskih bića. Ne znam, ja bih volio odgovor od naše kolegice ovdje iz ministarstva, šta će se raditi po tom pitanju? Hvala. Sljedeća replika je uvažene zastupnice Ljubice Lukačić. Dobro, niste digli, ali evo, izvolite. Zakasnio sam, ispričavam se, ali bit ću kratak. Poštovani kolega, upravo sam malo prije govorio o postojećem zakonu, o odredbama iz postojećeg zakona i prijedloga u ovom zakonu. Evo, u ovom prijedlogu kaže se pod točkom 4 spolno uznemiravanje. A u postojećem zakonu imamo spolno nasilje, odnosno spolno uznemiravanje. Spolno nasilje i spolno uznemiravanje nije jedno te isto. Zato mislim da je ova odredba po važećem zakonu bolja nego što je to u prijedlogu zakona. A na ova druga pitanja valjda će vam državna tajnica odgovoriti u replici. Hvala. Sljedeća replika je uvažene zastupnice Ljubice Lukačić. Izvolite. Pa kolega, vi ste u vašem izlaganju govorili na neki način i općenito o nasilju nad starijim osobama, a onda i svakako i o nasilju u obitelji. Ja se s vama u potpunosti mogu složiti da je potrebno zaštititi starije osobe, jer zapravo je strašno da onima kojima je potrebno zahvaliti za sve ono što su nam u životu pružili tijekom života, da na kraju, da tako kažem, njihovog života, da se nad njima čini nasilje. Vjerujem da ćete konkretno dati prijedlog i da ćete sa kolegama iz Ministarstva pravosuđa dogovoriti točno gdje bi to i u koje članke bilo potrebno intervenirati. Čini mi se da smo tu negdje slično kao i za osobe s invaliditetom, jednako tako i za starije osobe, pa evo vjerujem da ćete vašim prijedlozima uspjeti postići i da ovaj zakon u drugom čitanju bude za nijansu određeniji i u odnosu na starije osobe. Hvala. Odgovor uvaženog zastupnika Kažimira Varde.
dobro. Potpuno se slažem s vama, ja sam se prijavio i za pojedinačnu raspravu, pa ću u toj pojedinačnoj raspravi nešto govoriti konkretno i o ostalim zakonima na koje bi trebali popraviti u odnosu na zaštitu posebno starijih osoba od nasilja. A što se toga tiče za drugo čitanje sigurno ćemo pripremiti određene amandmane ili konkretne prijedloge jer ovo nije prilika da u prvom čitanju izlazimo sa posve konkretnim pitanjima. Hvala lijepo. Hvala. Sljedeća replika je poštovanog zastupnika Branimira Bunjca. Izvolite. Hvala lijepa potpredsjedniče Sabora, uvaženi zastupniče Varda. Javio sam se za ovu repliku kako bih naglasio značaj vašega govora koji ste upravo sada održali. Rijetko se kada čuje takav konstruktivni doprinos jednoj raspravi pod točkom dnevnog reda. Vaša briga o starijim osobama svakako zaslužuje pažnju javnosti da se taj problem što je više moguće osvijesti. Dok sam vas slušao, razmišljao sam o tome kako sam čuo u nekoliko navrata da se u domovima za starije osobe ljudima namjerno daju tablete za spavanje i za smirenje, da se oko njih ne bi imala prevelika briga. Čuo sam nažalost i za slučajeve da su skrbnici takozvani, kao što ste ih spomenuli, udarali osobe o kojima su navodno brinuli, to čak one koje su bile nepokretne ili recimo bez dara govora, recimo koje su pretrpjele moždani udar. I htio bih napomenuti da ova vaša inicijativa za promjenom Zakona o nasilju u obitelji svakako zahtijeva jedan širi društveni okvir, jer mi smo danas došli do situacije da se starije ljude, doslovce vlastite roditelje, često promatra kao teret. A to je proizašlo iz stanja u društvu gdje članovi obitelji više međusobno ne komuniciraju, gdje se praktički vide 20 do 30 minuta dnevno, jer se danas mora raditi i nakon radnog vremena i odnosi postaju toliko sterilni da na kraju djeca mnoga jedino što čekaju da im roditelji umru i da dobiju nasljedstvo. Smatram da s toga razloga da je ovo svakako bio jedan trenutak kada možemo pokrenuti jednu opće široku raspravu o ovoj problematici. Hvala lijepa. Hvala. Odgovorit će na repliku poštovani zastupnik Kažimir Varda. Hvala lijepo kolega Bunjac. Ekonomsko nasilje je velikim dijelom uvjetovano i ekonomskoj situaciji i pitanju standarda, pitanju nezaposlenosti i svega ostaloga. Nažalost, članovi obitelji, sinovi, kćeri, snahe, zetovi žele što prije doći do nekretnine ili do bankovnog računa svojih roditelja, baka ili djedova i onda nam se dešava to upravo zbog toga. A ovo što ste rekli što se tiče ustanova u kojima su smještene starije osobe, to je ovo istraživanje koje sam spomenuo dokazalo nažalost. I takva je situacija. Hvala vam na pohvalama vezano za raspravu. Hvala lijepo.